Ne znam jesi li čuo informaciju da je crnogorski premijer Igor Lukšić relativno skoro objavio zbirku pjesama, to je reizdanje 90-ih je, početkom 90-ih je napisao tu knjigu i sad se u crnogorskoj javnosti pravi čitava jedna priča o njemu kao pjesniku, vladaru, liku koji sluša Guns N' Roses i slično. Kako ti gledaš na to? Pa to je vjerojatno, znaš, to je vjerojatno dio te crnogorske mitologije da ovako, da državni lider mora biti onako pjesnik, pa sad to, znaš, sad u skladu naravno sa historijskim okolnostima Njegoš sad sluša Guns N' Roses, pa je to ta priča. Pa imaju ti naši državnici potrebi da budu, ja ne znam zaista, ja ne bih ja griši dušu, možda on stvarno dobar pjesnik. Znači nisi čitao? Ne, nisam čitao, tako da ne mogu reći. Toplo ti preporučujem knjigu. Šta ti, je li to valja? Evo, ti ćeš vidjeti sam. Naravno... Pa nam javi obaveznu utisk. Pazi, potpuno je razumljiva moja skepsa jer ja ne vjerujem da je neko ko ima uopće ambiciju u životu biti predsjednik vlade, može biti dobar pjesnik. Možda griješim dušu, možda Crnogorci imaju u svojoj tradiciji nešto što mi nemamo, pa možda to i može biti, kako je Njegoš mogao biti takav, možda i u njemu čuči nekakav mali Njegoš, doduše teško biti mali Njegoš, ali ko zna. Tako da ništa, pročitat ću pa ću ti baš ti reći šta mislim o tome, ali kažem ti, iz iskustva naših kultura prilično mi je sumnjivo. Znaš, ne znam nijednog pjesnika koji bi htio biti predsjednik vlade, ali znam dosta predsjednika vlade koji bi htjeli biti pjesnici u bukvalnom ili prenesenom smislu, znači još nešto, još neki dodani višak vrijednosti koji bi ih izdvojio, da se pokažu. Imamo i mi, takvih nisu nam baš predsjednici vlade, ali evo je i Jadranka Kosor je kod nas objavljivala pjesme kao mladi. Znači ne moram uopće govoriti šta je to. Dakle, to je potpuna katastrofa, ali to je prilično jasno i svakome ko je 12 sekundi sluša Jadranku Kosor. Boris Dežulović, hrvatski pisac, kolumnista i pjevač je gost današnje emisije Nikad načisto. Boris, interesuje me po tvom mišljenju koliko je danas pisac, pogotovo na ovim prostorima, dužan, makar periodično da javno istupa i da ukazuje na neke društvene anomalije. To je vječna priča, znaš, uloge intelektualca. Ja mislim da tu uopće, što se mene tiče, nema rasprave. Mislim, ako ništa drugo, živimo u tom jednoj koncentriranoj historiji u kojoj ti i da ne želiš u njoj sudjeluješ. Ti si angažiran i svojim neangažmanom, tako da je naprosto ne samo dužnost javne osobe ili intelektualca, nego je to zapravo sama njegova suština. Šta to zapravo znači neangažiran intelektualac? Zar je to uopće po definiciji moguće? Možda jest, ali ja zaista mislim da nemamo pravo na taj luksuz da dok nam se događa ovo sve što nam se događa, a naročito dok nam se događalo sve što nam se događalo, da mi kontempliramo, znaš, cvijeću i drveću. Ja bar to nisam mogao, moji kolege iz Ferala i taj naš mali jedan uski krug zaista nije mogao. Sve se u meni bunilo da bježimo od toga. Iako su mogli smo i mi naravno pobjeći, i fizički mogli smo pobjeći u sebe, u kontemplaciju, u pisanje nekih introspektivnih proza i poezija i eseja i putopisa, ali intelektualac ne postoji mimo društva i mimo stvarnog svijeta. A ako ne postoji mimo njega, ako je u njemu, a jest u njemu, onda mora kriknuti, mora biti glasan. A slažeš li se sa Danilom Kišom koji kaže da iza jednog pisca nije higijenski da bude u društvu političara? Slažem, apsolutno. Jako sam ponosan na činjenicu da nikad u životu nisam bio u takvim društvima, naročito za vrijeme rata. Recimo, ja ne samo da nisam bio u društvu političara, nisam bio u društvu vojnika, makar sam cijeli rat proveo kao ratni reporter, ali nikad nisam u životu ušao u neki štab.
Ako nisam mogao biti na terenu, ako sam morao ići u štab da bi dobio neku drugu, sve ja sam išao ča. Mislim, mene ne zanima sjediti sa pukovnicama i generalima i udbašima iz propagandne službe koji će meni reći na što se događa, niti me to za moju reportažu, niti je to za moju reportažu bilo potrebno. Dakle, nikad uopće sa takvim likovima, pa tako naravno i sa političarima nisam sjedio, nisam se družio i dosta sam ponosan na to. Znaš, bilo je negdje toj činjenici, možemo dugovati tu činjenicu i tu okolnost i činjenicu da smo živjeli u Splitu. Naši neki prijatelji, čestiti, dobri prijatelji iz Zagreba nisu mogli do kraja ispoštovati tu vlastitu potrebu da se nadruže s njima. Ti kad si novinar, ti moraš napraviti intervju sa nekim s kime nikad u životu ne bi. Ti moraš otići po informaciju, po vijest, po bilo što moraš imati u memoriji mobitela neke od tih brojeva. Mi smo imali sreću da živimo daleko od oltara i zaista nije bilo potrebe za tim i to nas je negdje sačuvalo. Jedanput kad prijateljski porazgovaraš sa nekim ministrom ili sa nekim pukovnikom, već postoji realna mogućnost da će to nazvati drugi put. To ti je ko u onim mafijaškim serijama i filmovima, znaš. Ne moramo mi biti prijatelji, ali već on drugi put nazove, znaš, ako ti nije problem da mi napravi nešto, onda se ti tu lomiš, onda si ti tu već u situaciji da ne moraš direktno činiti uslugu, ali ajde, nećeš ga sad spomenuti. Tip je okej, neću ga spomenuti, može priča i bez njega. I tako se polako uvučeš u poznanstvo sa mafijom kojoj se nećeš zamjerati iz milion razloga i onda je gotovo sa tvojom pričom. Znači tu se gubi ta distanca koja je na neki način gubi se potpuna nezavisnost. Naravno da se gubi potpuna nezavisnost. Tako da smo mi ostali od toga, hvala Bogu, cijepljeni. Nikad u životu me nijedan političar nije nazvao na telefon, niti mi prijetio, niti mi tražio da nešto, zato jer naprosto nije ima moj broj, niti ja njegov. Sad već kad pominjemo pisci i angažovanost pisaca, interesuje me recimo sa ove istorijske distance, kako gledaš na 68. i uopšte te pokrete, hipi pokrete i slične stvari koje su se dešavale u tom periodu? Pa imaš neke, jučer smo gledali tu u Carveru jedno zgodno predavanje Gerda Kennena o tom nasljeđu 68. pa onda crvene dekade u Njemačkoj, frakcije Crvene armije i tako dalje, i onda ti vidiš neke suštinski jako zajedničke stvari, znaš. Imaš pobunu, to protiv čega su se bunili maoisti u Njemačkoj kasnih 60-ih i početkom 70-ih nije daleko od ovog našeg vremena. Je našu godinama, je to nekih 45 godina ili 40 godina razlike, ali negdje je jako slično. Znaš, današnja pobuna studenata, ovih antiglobalista po cijelom svijetu i po cijeloj Europi, ti klinci u Španjolskoj koji pale auta, ovi u Grčkoj, ti u Francuskoj, ovi mladi anarhisti, anarhosindikalisti, kako li se sve ne zovu, negdje je to suštinski ista pobuna. Znači, i ovo što se u Zagrebu događalo sa studentima Filozofskog fakulteta, traženje znači nekog drugog mogućeg svijeta, a mora biti negdje mogućnosti drugog svijeta, jer ovaj definitivno nije dobar. Znaš, dogme sve dogme, uključujući čak i dogmu o demokraciji, da me se krivo ne shvati, ne prizivam diktaturu, hvala Bogu imamo iskustvo s njima, nego napravo, znaš, sve dogme koje nas sprječavaju u promišljanju drugog, ne moraju ti studenti iz Filozofskog fakulteta sa svojom idejom totalne demokracije. Mi možemo imati 47 godina i znati da je to recimo utopija i znati da će kad bi se ostvarila utopija, da će prvi stradat oni koji su je sanjali. To su iskustva svih revolucija i to će biti do kraja svijeta i čovjeka. Ali ne smijemo prestati zbog toga sanjati. Znaš, već sama ideja, već sami san će promijeniti nešto u glavi da ti mladi ljudi sutra kad uđu u komfort, u nekakve malograđanske komfore, u brakove, djecu, kredite i tako dalje, ali znaš, da ostane neka ideja da se svijet može promijeniti bar malo, bar znaš, ja ga mogu za sebe promijeniti.
mi ne možemo uvesti totalnu demokraciju, ali mogu biti bolji roditelj svoje djece. Mogu biti bolji prema prirodi, mogu opušak ugasiti pepeljariju umjesto na podu. Ne moram pljucati po ulici, znaš. Negdje da pravimo taj bolji svijet, makar pomalo, znaš, kad sve revolucije propadnu, a sve će propasti, kao što su propale sve do sad, da bar iza njih ne budemo u stalnoj regresiji kao što smo bili. Koliko Danilo Piše pričao o tom, u stvari, konceptu, bilo da se radi o politici, bilo da se radi o književnosti, koliko uopšte vjerovanje u koncept i njegovo primjenjivanje, koliko je u stvari opasno. I kako gledaš na to da su, recimo, razni francuski pisci bili oduševljeni staljinizmom i sličnim stvarima. Jedan od najpoznatijih je Jean-Paul Sartre. Ma ne, naravno, i gomila drugi. Nije to nerazumljivo, znaš ti... To je u stvari bilo većinsko mišljenje u Francuskoj tada. Camille i još par ljudi je ukazivalo... Da, gotovo pa intelektualna obaveza, ali pazi, znaš, mi moramo gledati informacije stvari u kontekstu. Lako je nama bilo vidjeti da su oni u zabludi. Jer mi smo živjeli u nečemu što je bio čak reformirani staljinizam, pa je nama to izgledalo strašno smiješno. Zapravo i situacija jest bila sa današnje točke gledišta zapravo smiješna. Znaš, mi smo živjeli u komunističkom sustavu i gledali maoiste u kapitalizmu u kojemu mi dječački sanjamo ne kao o sustavu, nego kao o prostoru u kojemu postoji tvrdi Marlboro, u kojemu ploča Monsa izađe, možeš kupiti isti dan kad izađe, i u kojemu, znaš, u kojemu imaš te neke vrlo privatne male slobode, a ti ljudi koji to mogu traže staljinizam. Znači, onda to je bio naš neki nesporazum sa tom idejom. Nije fora naravno bila u staljinizmu i Mao Tse-tungu, stvar je bila u tome da su upravo ti intelektualci i ti studenti tada tražili neki drugi mogući svijet. Oni su naravno kasnije svi shvatili, znači, i vidio si jučer i slušao si Gerda Kellena, oni su shvatili zablude, ali ne smiješ prestati sanjati, znaš. Sve ovo što se sad događa u Europi, taj antiglobalistički pokret i ti klinci koji pale auta i sjedišta velikih banaka i osiguravačkih kuća su ti maoisti novog doba i ja bio bih strašno nepošten prema sebi kad bi sad iz pozicije nekog u 47 godina podsmješljivo gledao na te klince sa iskustvom poraza svih revolucija i onda, znaš, ne, ako ja već ne mogu i ako već nepristojno da budem s njima u prvim redovima, onda najmanje što mogu napraviti je da im ne smetam.